U emisiji Kronike Središnje Hrvatske pogledajte. Vijeće Lipovljana usvojilo proračun za 2021. godinu. Općina Rovišće zadovoljna realizacijom projekata u 2020. godini. Dječjem vrtiću Ciciban iz Velike Gorice dodijeljeni spremnici za razvrstavanje otpada. Općina Pisarovina ove godine bez božićno-novogodišnjih programa. Općinsko vijeće Lipovljana održalo je posljednju ovogodišnju sjednicu na kojoj je glavna točka bila donošenje proračuna za sljedeću 2021. godinu. Kako se moglo čuti, Lipovljani u konačnici sljedeće godine planiraju proračun u vrijednosti od 31 milijun kuna. Što je najviše u povijesti općine Lipovljani, no svakako moramo istaknuti da je prije svega i realno. Očekujemo dosta sredstava i iz EU fondova. To se prije svega odnosi na projekt za dječji vrtić, ali isto tako veliki iznos planiramo za poduzetničku zonu Blatnjača, gdje planiramo izgradnju komunalne infrastrukture koja još nedostaje. Na prijedlog proračuna u dva tjedna građani nisu dostavili ni jedan svoj zahtjev, no svoj zahtjev na prijedlog proračuna dostavio Lipovljanski HDZ. No zaista, ako ćemo gledati, to se ne može nazvati amandman, već jedna lista želja. Amandman koji nije niti potpisan kao prvo, niti su u svim tim željama, da tako nazovemo, popisani iznosi projekata, odnosno rashodi koji se planiraju iz kojih izvora, tako da definitivno to ne možemo na taj način prihvatiti. Nijedan put niste ništa prihvatili, a kažete da je to predizborni letak. Ja smatram da je ovaj cijeli proračun za 2021. predizborni letak za vas. Zato što ste vi planirali 31 milijun koji mislim da vi nikako nećete moći ostvariti. Proračun općine Lipovljani za sljedeću godinu u konačnici je prihvaćen sa 8 glasova za te 3 suzdržana glasa. Recimo kako je vijeće usvojilo i rebalans ovogodišnjeg proračuna. Kad sve sumiramo da smanjujemo prihode za 800.210 kuna, odnosno 5,1%. Rebalans je bio prigoda da se podvuče crta pod sve ono što je napravljeno ove godine. Treći rebalans lipovljanski su vijećnici prihvatili s 8 glasova za, 1 glasom protiv te 2 suzdržana glasa. Gradsko vijeće Popovače održalo je posljednju ovogodišnju sjednicu koja je za razliku od prošlih godina bila radna i zaostalo je tek održavanje aktualnog sata. Na dnevnom redu našlo se nekoliko točaka koje su se odnosile na rad civilne zaštite. Gradsko vijeće je prihvatilo i osvojilo sve ono što smo na neki način predvidjeli, a to izmjena, određene izmjene unutar same strukture civilne zaštite grada Popovače, gdje smo prije svega ažurirali ustanove u kojima će se eventualno zbrinjavati ljudi u slučaju velikih nesreća. Ažurirali smo donekle i popise članova civilne zaštite i na taj način evo zakonski se uklopili u to da civilna zaštita grada Popovače funkcionira. Popovačko vijeće na ovoj sjednici usvojilo i obrazac za buduću odluku o raspisivanju javnog natječaja za zakup državne poljoprivredne zemlje na području grada. U ovom času ide negdje oko 150 hektara raspisivanja državne poljoprivredne zemljišta na području grada Popovače, koje je potpuno, ajmo reći, koje je pravno imovinsko riješeno, gdje su zakupi ili istekli ili su u fazi produžetaka, tako da ćemo sa tih 150 hektara započeti program raspolaganja državnog poljoprivrednog zemljišta. Popovačko vijeće samu odluku o raspisivanju natječaja za zakup trebalo bi donijeti na sljedećoj sjednici. S druge pak strane, vijeće je na ovoj sjednici dalo suglasnost da se s tvrtkom Lonija sklopi kupoprodajni ugovor kojim će grad Popovača kupiti dio stare robne kuće u centru Popovače. Želja je da grad Popovača u budućnosti napravi jednu, ajmo reći, zajednički objekat u kojem bi bili smješteni kompletna gradska uprava, gradska vijećnica i sve ono što je potrebno da bi gradsko vijeće funkcioniralo na jednom mjestu. Vijeće je donijelo i odluku da dijelovi ulica Krmelovac, Mramorska ulica, ulica Mikulanica, ulica Moslavca, ulica Graševina, Vinogradska ulica te ulica Vjekoslava Koha dobiju status nerazvrstane ceste kao javno dobro u općoj uporabi za nerazvrstanu cestu. Tom odlukom navedene ulice moći će se formirati kao zasebne katastarske čestice, što će olakšati bilo kakvo izvođenje radova u njima, pojasnio je gradonačelnik Mišković.
Grad Petrinja je unutar intervencijskog plana za razvoj poduzetništva na svom području dobio projekt bespovratne potpore u vrijednosti 10 milijuna kuna. U intervencijskom planu grada Petrinje vrijedno 205,8 milijuna kuna, veliki dio sredstava je namijenjen upravo razvoju gospodarstva i poduzetništva. Konkretno radi se o 71,6 milijuna kuna, što predstavlja zapravo trećinu ukupnog iznosa. Isti se povlači putem različitih mehanizama, budući da se radi o provedbi projekata financiranih iz dvaju europskih fondova, iz Europskog fonda za regionalni razvoj i Europskog socijalnog fonda. Tako imamo i više projekata i više uopće načina, znači sufinanciranja i samog financiranja. Projekt bespovratne potpore je financiran iz Europskog socijalnog fonda u okviru prioritetne osi 2 operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. Iznos potpore iznosi 100%, a na gradskoj tržnici organizirano je svečano potpisivanje ugovora za poduzetnike koji su iskoristili poticaje za zapošljavanje novih djelatnika. Zapošljavam 13 osoba trenutno. Imamo i pogone za proizvodnju, znači i maloprodajni dućan tekstilom. Bavimo se tekstilom, znači od 2008. godine. I evo, ja se zaista zahvaljujem svima onima koji su nam omogućili da ova sredstva dobijemo, jer će nam to uvelike pomoći u poslovanju. Nadam se da će svi te novce dobro iskoristiti za te radnike i da ih očuvamo do proljeća i da ovo sve završi, da krenemo normalno raditi i nadamo se još puno ovakvih projekta uz grad i dobru suradnju. Ovim programom grad Petrinja potiče otvaranje novih radnih mjesta kroz sufinanciranje plaće djelatnika do 3000 kuna mjesečno u trajanju 12 mjeseci. Osim ovih potpora, grad Petrinja dodjeljuje i ostale potpore koje su također značajne, koje su na razini 3 milijuna kuna godišnje. Kad to zbrojimo, to je zbilja diže Petrinju na prvom mjestu u Republici Hrvatskoj po dodijeljenim potporima različitim poduzetnicima, poljoprivrednim gospodarstvima i ostalima. Naglašeno je i kako projekt bespovratne potpore nema niti jedan grad u Hrvatskoj. Kada smo rekli da ćemo dobiti silne milijone, mnogi poduzetnici to nisu vjerovali. Onda kada su neki prvi dobili novac, onda su pitali, a kako ste to dobili? Dobili ste zato što je grad odlučio da ćemo upravo kroz komunalnu, društveno, socijalnu i gospodarsku infrastrukturu i za poduzetnike povući određena sredstva. Ta sredstva su danas u gradu. Do sada je grad isplatio ovu vrstu potpore u iznosu od 1 milijun kuna, a se ukupno potpora 22 milijuna kuna. Nijedan grad u Hrvatskoj nije 22 milijuna kuna dao bespovratnih potpora kroz de minimis potpore i kroz regionalne potpore. To su naši petrinjski poduzetnici. Imali su hrabrosti, imali su viziju i jednostavno kroz tu viziju nisu samo imali cilj i samo projekat. Imali su rješenje da do njega dođu. Kako je i nakon potpisivanja novih ugovora za projekt bespovratne potpore vrijednih 10 milijuna kuna, u fondu preostalo još sredstava, iz grada Petrinje pozivaju i ostale poduzetnike na prijavu za ova bespovratna europska sredstva. Godina na izmaku za Novljansku razvojnu agenciju Nora bila je vrlo uspješna unatoč svim otegotnim okolnostima koje je uzrokovala pandemija COVID-19. Istaknula je to Vida Iličić, direktorica Nore, razvojne agencije grada Novske, na konferenciji za novinare. Danas se u Novskoj provode 28 projekata sa ukupnim iznosom oko 80 milijuna kuna, a što je najvažnije, najbitnije i za Noru, i za grad, i za građane, svi ti projekti, to jest sva ta sredstva, generiraju 143 radna mjesta. To je za jednu sredinu kao što je Novska značajan broj i značajan uspjeh i zato je Razvojna agencija grada Novske Nora na to izuzetno ponosna. Nora trenutno zapošljava 7 stručnih suradnika koji rade u jednom od 3 odjela, podsjetila je direktorica Nore, dodajući kako su u Nori vrijeme početka COVID krize dobro iskoristili. Nešto što nas je najviše obilježilo ove godine u vrijeme COVID-a, dakle i nije nas spriječilo, su prijave projekata i potpisivanje ugovora. Moram se osvrnuti na 2019. u kojoj smo također intenzivno radili da bi u 2020. godini mogli prijaviti 71 projekt. Direktorica Nore istaknula je da osim što uspješno pišu i prijavljuju projekte te za njihovo provođenje potpisuju ugovore, intenzivno rade i s poduzetnicima. Pa smo tako ove godine
pripremili 20 poslovnih planova za samozapošljavanje sredstva HZZ-a i na taj način je otvorenih novih 20 tvrtki ili obrta koji su također generirali 30 novih radnih mjesta. Nora je tijekom ove godine provodila i projekt Nora za poduzetnu Novsku, koji je namijenjen lokalnim poduzetnicima i OPG-ovima, a posebno su ponosni na projekte čijom će se realizacijom iskoristiti do sada zapušteni objekti. Kroz EU projekte ulažemo u naš grad, da ulažemo u prostore koji nisu korišteni, da uređujemo i opremamo prostore i dajemo im namjenu, što je u konačnici i u strateškim dokumentima grada Novske. Nora redovito obavlja edukacije te savjetovanja za novljanske poduzetnike i tamošnje udruge, te će to činiti i u buduće. Podsjetimo, razvojnu agenciju Nora osnovao je grad Novska i to s ciljem podrške sveukupnog razvoja grada. A da im je to bio dobar potez, najbolje svjedoče brojke koje su predstavljene. Grad Kutina priključit će se gradovima koje će imati uveden sustav upravljanja kvalitetom. Riječ je o pilot projektu kojeg provodi Ministarstvo uprave, a koje će se financirati europskim novcem. Mi smo ovdje za sada napravili nekakav naš plan uvođenja upravljanja kvalitetom u suradnji sa konzultantima koje financira Ministarstvo uprave. Odredili smo naš tim koji će raditi na tom uvođenju sustava upravljanja kvalitetom u gradu Kutini. Tim se sastoji uglavnom nositelji tog posla bit će naš upravni odjel za tzv. Opći poslovi na čelu sa pročelnicom Martinom Vazdar. Ali će morati se uključiti jasno i djelatnici svih naših ostalih upravnih odjela. Upravo je taj projekt zanimao vijećnika iz redova Mosta Ivicu Glibu, kada je na jednoj od prethodnih sjednica gradskog vijeća pitao gdje je Kutina stala s provođenjem tog projekta. Gradonačelnik Kutine pojasnio je koji je cilj uvođenja jednog takvog sustava. Cilj uvođenja sustava upravljanja kvalitetom u gradu Kutini je znači da se poboljša rad samog naših dijelova, naših upravnih odjela, ali i onaj ostali što je najvažniji cilj, da budemo bolje pristupačni, da bude transparentnije sve modeli rada znači naše gradske uprave u odnosu na sugrađane. Kroz sustav upravljanja kvalitetom Kutina želi poboljšati kvalitetu usluga koje pruža svojim građanima, gospodarstvenicima te svim drugima koji su uključeni u bilo kakve aktivnosti grada Kutine, zaključio je gradonačelnik Babić. Dodao je kako je uvođenje jednog takvog sustava dosta složeno. Mislim da ćemo mi to ovdje u gradu Kutini uspješno napraviti i mislim da će taj sustav pomoći za u samom radu našeg grada. Koliki će u konačnici biti benefiti uvođenja jednog takvog sustava u radu, pokazat će vrijeme. No budući da se on pokazao svrsishodnim i u gospodarskim objektima, gdje je uveden, nema bojazni da neće biti dobrodošao i u sustavima kao što su gradske uprave. Dugogodišnja praksa grada Siska da stipendira studente iz područja grada nastavljena je i u ovoj akademskoj godini. Ove godine zbog posebnih okolnosti nismo odlučili podijeliti svih 30 uživo. Ostali će studenti naravno dobiti svoje ugovore o stipendiranju. Ove godine grad Sisak dodjeljuje 30 novih stipendija. Kao što znate, od 2000. godine grad Sisak stipendira studente uz pomoć svog velikog poslovnog partnera, rekla bih društveno odgovornog partnera OTP banke. U sljedećoj godini 2021. grad Sisak je 700.000 kuna izdvojio za stipendiranje studenata, a OTP banka dodatno participira sa svojih 100.000 kuna. Zbog epidemioloških mjera uzrokovanih virusom COVID-19 ove godine nije bilo organizirano zajedničko potpisivanje ugovora o stipendiranju. Student sam 4. godine Grafičkog fakulteta u Zagrebu. Ovim putem htio bih se zahvaliti gradu Sisku na dodijeljenoj stipendiji. 700 kuna mjesečno meni će, a definitivno je bilo kom drugom sa sličnim benefitom, svakako rasteretiti obiteljske troškove i pomoći u podmirivanju uobičajenih studentskih troškova poput plaćanja pokaza, menzi, printanja, studentskih domova i sl.
Pored ove mjere, dakle, subvencioniranja stipendija koje, podsjećam, isplaćujemo 12 mjeseci u godini u iznosu 700 kuna mjesečno, grad Sisak isto tako subvencionira i prijevoz putem željeznice i autobusa do grada Zagreba, što je, vjerujem, isto tako velika pomoć i benefit svim našim studentima. Neki od stipendista grada Siska svoj posao nakon završetka studija naći će u svom gradu. Pa evo, mogu reći da će u 2021. ili krajem 2020. u sustavu gradske uprave početi raditi upravo jedan od stipendista. Naime, oni svi kada stipendiraju, kada diplomiraju, imaju obavezu se javiti gradu Sisku i ukoliko grad Sisak ima potrebe za tim kadrom, za tim zanimanjem, dužni su prihvatiti posao u gradu Sisku. Drago mi je da i na taj način možemo pod jedan dobiti kvalitetne mlade i ljude koji su željni učiti i stjecati nova znanja, a pod dva dajemo priliku nekom mladom čovjeku da stekne neka osnovna znanja, da mu to bude nekakva odskočna daska danas sutra, ako zna, možda se i prepoznaju i ostanu u sustavu gradske uprave i ovdje kvalitetno nastave doprinositi svome gradu, Sišćankama i Sišćanima. Grad će nastojati, istakla gradonačelnica, i povećati iznos stipendija koju trenutno prima 95 sisačkih studenata. Uspješno je ove godine svoj studij završio 21 sisački stipendist. Na sjednici Županijske skupštine usvojen je proračun Bjelovarsko-Bilogorske županije za 2021. godinu vrijedan 911 milijuna kuna. Također dano je ovlaštenje ravnatelju Opće bolnice Bjelovar, Aliju Alušu, za potpisivanje ugovora o kreditu za izgradnju nove zgrade bolnice vrijednog 107 milijuna kuna, čime je ujedno i zatvorena financijska konstrukcija za projekt izgradnje nove bolnice. Vijećnici vladajuće koalicije s 24 glasa za dali su ovlaštenje ravnatelju bolnice za potpis ugovora. 11 vijećnika HDZ-a i HSLS-a bilo je protiv, a jedan oporbeni vijećnik bio je suzdržan. Gradonačelnik Grubišnog Polja Zlatko Međeruh potpisao je ugovore o stipendiranju 8 studenata i 5 učenika deficitarnih zanimanja. Ugovori o stipendiranju studenata potpisani su s 8 gradskih studenata, i to 3 prve godine studija i 5 studenata druge i viših godina. Studenti su tako ostvarili pravo na stipendiju u iznosu od 1000 kuna mjesečno, dok će učenici deficitarnih zanimanja dobivati stipendije u iznosu od 600 kuna. Sve što smo ove godine planirali, to smo i ostvarili, zadovoljno poručuju iz općine Rovišće. Dokaz tomu niz je određenih projekata, a jedan od najvećih zasigurno je rekonstrukcija i dogradnja tamošnjeg dječjeg vrtića. Nama je vrlo važan taj veliki projekt, ja bih rekao da možda on i najznačajniji, otvorenje vrtića početkom 2020. godine, gdje evo danas možemo u samom vrtiću imati gotovo 90 djece. Imamo i djece koje mogu ići u jasličku grupu, tako da napravili smo jedan veliki pomak vezano za standard djece, odnosno za mogućnost korištenja vrtića od strane roditelja. Danas ne moraju roditelji voziti djecu u Bjelovar, nego evo, jednostavno imamo jedan moderan vrtić sa svim uvjetima za normalno funkcioniranje. Jedan od kapitalnih projekata ove godine bila je izgradnja kulturnog centra. Investicija s izgradnjom i opremanjem iznosila je 8,5 milijuna kuna, a u potpunosti je financirana iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Kulturni centar je jedna posebna priča, istina, uložili smo puno sredstava, ali povukli smo europska sredstva. Tako da napravili smo nešto što čini samo naše mjesto drugačijim, prihvatljivijim, ljepšim. A ono što je najvažnije u tom kulturnom centru, bit će i djeca iz vrtića, gledajući crtiće i sve ono što im treba, dječje predstave. Bit će tu djeca iz osnovne škole, bit će tu i studenti. Naše udruge će koristiti prostore gore, bit će tu raznih sadržaja, naši umirovljenici će moći imati gore čitaonicu. Mislim, zaista je jedan predivan objekat koji će biti multifunkcionalan. Usporedo s tim kulturnim centrom, radilo se i na onom u mjestu Predavac. To je jedan prostor koji će koristiti svi mještani, možda i za nekakva događanja privatna, jer evo, trenutno u Predavcu ne postoji nikako mjesto
gdje ljudi mogu održavati određene svečanosti. Općinski čelnici mogu biti zadovoljni i realizacijom ovogodišnjeg proračuna, koji u konačnici iznosi oko 17 milijuna kuna. Onaj za iduću godinu bit će nešto veći i iznosit će 20 milijuna kuna. Nakon nekoliko mjeseci iščekivanja i uređenja prostora, otvorena je Bilogorska košara. Riječ je o zajedničkom projektu grada Bjelovara, turističke zajednice Bilogora Bjelovar i socijalno-braniteljske zadruge Bilogorska košara, zahvaljujući kojem će se na jednom mjestu u prodaji naći isključivo proizvodi lokalnih OPG-ovaca. Da nije bilo potpore vjetra u leđa od strane grada, našeg gradonačelnika Darija i njegovog tima, ovo danas se ne bi u pozitivnom smislu dogodilo. Od srca im zahvaljujem na svemu što su učinili za nas, od potpora u svim segmentima što se tiče naše proizvodnje, pa do samog ovog objekta koji su uredili upravo da bi nama ovo finalno veče, ja to kažem tako, uspjeli da ga ostvarimo u punom sjaju. Trebalo je 30 godina da prepoznamo koliko je bitno imati vlastitu proizvodnju, koliko je bitno imati domaće proizvode, koliko je bitno imati u centru grada na ovakvoj jednoj lokaciji upravo ovakvu trgovinu gdje ljudi, građani koji se svi kunu da je domaće zdravo, da je domaće najbolje, da je svježe, ali opet kupuju gdje kupuju. Ovdje imaju priliku da kupe domaće, bilogorsko, autohtono odavde. Svi mi sebe jedni drugi znamo. Znamo ko stoji iza ovih proizvoda. Doprinosite strateškim ciljevima Ministarstva poljoprivrede, doprinosite prepoznatljivosti hrvatske hrane. Posebna je vrijednost ovog projekta što su u njega uključeni, ne uključeni, nego što su ga vodili hrvatski branitelji. Sjajna je poruka da upravo oni koji su branili ovo tlo, isto tako od ovog tla stvaraju najbolju, najvrjedniju hrvatsku hranu. Koliko je hrvatski proizvod kvalitetan, govori i podatak kako on čini manje od 5% od ukupnog broja proizvoda povučenih s polica trgovačkih lanaca. Hrvatska hrana je dobra, sustav sigurnosti je jak, snažan, ispravan, pravovremen, otvoren, transparentan. A ono što trebamo svi zajedno učiniti je da je učinimo dostupnijom hrvatskim potrošačima, da našu poljoprivredu osnažimo, učinimo konkurentnijim. A konkurentni su i bilogorski poljoprivrednici. Naime, Bjelovarsko-bilogorska županija među vodećima je po povučenim sredstvima iz programa ruralnog razvoja. Ugovoreno je naime 28 tisuća projekata vrijednih 2 milijarde i 700 milijuna kuna. Gradnja nove zgrade glazbene škole Vatroslava Lisinskog u Bjelovaru može početi. Naime, nakon provedene javne nabave odabran je izvođač radova, a rok za gradnju je 2 godine. Ovo čekamo već popriličan broj godina. Naime, vjerujem da već ipak znate da još od 70. godina prošlog stoljeća čekamo neki svoj veći i bolji prostor i da ga, evo, dočekasmo na novoj lokaciji, u novoj zgradi koja će svakako trajati barem sljedećih 100 godina, jer evo iduće godine koja nam dolazi za vrlo kratko vrijeme, mi ćemo obilježiti 100. godišnjicu po nekim pisanjima glazbenog školstva u našem gradu. Glazbena škola nije standard. Standard su osnovne i srednje škole. To je ono što moramo imati. Glazbena škola pokazuje da je grad Bjelovar nešto iznad toga. To znači da želimo imati i glazbenu školu koja pronosi, ja bih rekao, znanja, ali i vještine i mentorstvo naših profesora i učenika diljem Hrvatske i izvan Hrvatske. Mi smo ponosni na to. I kad govorimo o tome, onda smo odlučili da moramo napraviti i novu glazbenu školu. Gradnja nove zgrade glazbene škole koštat će 25 milijuna kuna. Pred nama je onaj drugi dio, a to je zapravo gradnja. Ja vjerujem da će naš izvođač u zadanim rokovima, u kvaliteti koje se očekuje, ovo pretvoriti u stvarnost. I to na način da svi oni koji idu u našu glazbenu školu, bilo mentor, bilo profesori, bilo učenici, kada dolaze u zgradu, da znaju da ulaze, ja bih rekao, u jedno mjesto posvećeno umjetnosti, jedno mjesto prenošenja znanja, jedno mjesto koje pokazuje
da smo mi centar kulture ovog dijela Hrvatske. Nova glazbena škola prostirat će se na 2700 četvornih metara. Gradit će se na 4 kata, a u sklopu škole izgradit će se i koncertna dvorana sa 120 sjedećih mjesta. Velikogoričkom dječjem vrtiću Ciciban dodijeljeni su spremnici za pravilno razvrstavanje otpada. Cilj je ove akcije potaknuti svijest kod mališana da odlažu otpad u zato predviđena mjesta, kao i da razvijaju svijest o čistoći i odgovornom ponašanju. S obzirom da mi dječji vrtić Ciciban ima odličnu suradnju sa lokalnom zajednicom, znači sa gradom Velikom Goricom i sa svim ostalim firmama, tako je VG Čistoća. Lijepo su nas obradovali u ovo adventsko vrijeme i donirali nam upravo ove spremnike, kako kolokvijalno kažemo, kante za smeće za našu dječicu, što znači da će u svom slobodnom vremenu, kada su djeca vani na otvorenom, da pače, bit će mu godnije i ljepše, a učimo ih odvajanju otpada, učimo ih kamo ide otpad u kante za smeće, tako da njegujemo i ekološki odgoj. U ime VG Čistoće spremnike je dodijelio njezin predsjednik uprave i izrazio svoje zadovoljstvo ovom akcijom. Reći da mi je veliko zadovoljstvo što ovaj projekt nastavljamo iz godine u godinu, jer ovaj projekt je višegodišnji, planiramo do kraja iduće godine opskrbiti sve vrtiće na području grada Velike Gorice sa ovim prekrasnim spremnicima za naše mališane, jer sami znamo da u biti se danas dosta potencira i briga o prirodi, briga o okolišu, učenje o razvrstavanju otpada, a mislimo da je najbitnije krenuti sa time od malih nogu i upravo od naše male djece, kako bi oni na neki način učili i nas starije na koji način se to razvrstava, jer znamo, ja imam isto malo dijete, pa kad ono dođe doma, tata, ovo nije dobro bačeno, ovo nije dobro razvrstano, tako da je u principu to jedan dobar modalitet da naš grad Veliku Goricu u biti i pozicioniramo kao jedan od najboljih gradova primjera u Republici Hrvatskoj. Gospodin Rak također je posebno istaknuo još jednu stvar. Ono što bi naglasio da je ovo dio jednog cjelokupnog projekta, odnosno uspostave novog sustava gospodarenja otpadom na području grada Velike Gorice. Naime, ono što je nas očekuje u idućem periodu, a to je kroz iduća 2 do 3 mjeseca, jest dostava preko 22.000 posuda za razvrstavanje otpada. Grad Velika Gorica je potpisao ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša prošle godine i te posude su nakon, ajmo reći, 2 godine čekanja od kad je sam natječaj raspisan, počele pristizati na naše reciklažno dvorište u Mračinskoj Dubravi. Znači, imamo negdje oko 10.000 korisnika na području grada Velike Gorice koji još nemaju posude žute i plave za razvrstavanje otpada, te isto očekujemo da ćemo kroz 4 do 5 mjeseci njima podijeliti posude kako bi oni imali isto kompletni sustav razvrstavanja otpada na kućnom pragu i s time bismo zaokružili priču o gospodarenju otpadom na području cijelog grada Velike Gorice. Osim poticanja ekološke svijesti kod stanovnika Velike Gorice, VG Čistoća također planira izgraditi podzemne kontejnere kako bi se na taj način otpad kvalitetno zbrinjavao. Maleni stanovnici Turopoljskog središta započeli su već vrijedno raditi na tome. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija vratila se sa europskog prvenstva sa brončanom medaljom. Ovo je do sada najveći uspjeh hrvatskog ženskog rukometa. Prijem Dore Krsnik iz Velike Gorice održao se u Velikogoričkoj upravi. I jako mi je drago da ste me dočekali, jer ja stvarno Veliku Goricu uvijek nosim u srcu i drago mi da sam uspjela predstaviti naš grad u takvom lijepom svjetlu. I nadam se da ovo što smo mi napravile da neće biti zaboravljeno tako brzo, da ćemo dobiti nekakvu potporu od države, od saveza, da se naprave nove dvorane, da se počne ulagati u klubove. I meni je najviše žao, to pričam cijelo svoj život, da Velika Gorica nema klub u prvoj Hrvatskoj rukometnoj ligi, ženskoj. I ja sam nadam da će se to promijeniti. Grad Velika Gorica puno ulaže u sport i svoje sportaše, pa su tako jako ponosni i na Doru koja im je u grad donijela broncu. Svijetli primjer općenito životnog puta da ne postoji ništa nemoguće u životu. Nacionalna komponenta koja je učinila cijelu Hrvatsku me ponosnom nakon osvajanja te bronce, koja je zapravo za nas sve skupa zlatna, to nas obvezuje i to samo potvrđuje sve ono što su naše prijašnje generacije govorile, da smo dužni
ulagati još više u ženski rukomet i sve one sportove koji možda nisu toliko primijećeni u ovome trenutku i nisu bili u prvome planu zbog razno raznih razloga, ali budućnost je ono što mi moramo osigurati njima kao sportašima koji uistinu to i ovim primjerom zaslužuju, a Dora Krsnik je najbolji primjer tog ulaganja. Europsko prvenstvo igralo se u Danskoj pod strogim mjerama zbog pandemije koronavirusa. Bilo je jako teško stvarno. Mi smo došli u taj Poreč, testirali smo se svaka 2-3 dana, imali smo i tamo problema s koronom. Nažalost su neke igračice otpale zato što su bile pozitivne. I onda kad smo došli u Dansku, baš smo se pribojavali toga da nam sad ne bi neki test pokazao da smo pozitivne. I onda bilo je pravilo da ako ste pozitivni tamo, vi morate ići jedan dan sami u izolaciju u drugi hotel. I tamo su mjere bile jako stroge, mi nismo smjeli nigdje izaći van, mi smo morali čekati security da dođe po nas, pa da nas uvede u bus. Šetnje su, dva put smo izašli u šetnju, jedan put u neki park, a drugi put su nas odveli na stadion, onda šećemo u krug pola sata. I to je to kad smo mi vidjeli od Danske. Pred rukometašicama je svjetsko prvenstvo i svi se nadaju kako će se uspjeh sa ovog europskog ponoviti i da će cure kući donijeti medalju višeg sjaja. They have taken the bronze medal against the host nation. U povodu predstojećih božićnih i novogodišnjih blagdana, gradonačelnici i načelnici uputili su svojim sugrađanima blagdanske čestitke, a mi vam donosimo neke od njih. Koristim priliku da svim gledateljicama i gledateljima mreže zaželim čestit i blagoslovljen Božić i sretno ili sretnije i uspješnije u 2021. godinu. Sa jednom rečenicom, više rada, više truda, više strpljenja, više solidarnosti i više zajedništva. Hvala vam lijepo. Drage moje sugrađanke, dragi moji sugrađani, Božić je obiteljski blagdan zajedništva, mira i nade. Kristovo rođenje neka probudi u nama božićni duh poniznosti, ljudskosti i vjere. Iza nas je teška godina prouzrokovana pandemijom COVID-19 u kojoj smo se morali naviknuti na novo normalno. Neka stara godina odnese sve ono loše, a neka nova 2021. godina vama i vašim obiteljima donese obilje Božjega blagoslova da vam se ostvare sve ono što si i sami želite. Sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu 2021. godinu želim vam ispred grada Velike Gorice i u svoje osobno ime. Svim građanima želim sretan Božić i uspješnu i nadam se bolju 2021. godinu. Budete hladne glave, topla srca i čistih dezinficiranih ruku. U svim ovim okolnostima, svim našim sugrađanima želim mir i dobro. Želim da se posvete ovo doba svoje obitelji, da svo ono vrijeme koje nisu imali tijekom godine posvete njima, da uživaju ovom miru, da uživaju u miru Božića i da zajedno svi zdravi, da čekamo iduću 2021. godinu, za kojom sam siguran da će biti bolja od ove, bit će veselija i da ćemo se konačno vratiti u normalu. Evo, s tom mišlju svima želim čestiti blagoslovljen Božić i sretnu i veselu novu 2021. godinu. Svim gledateljicama i gledateljima Mreže TV želim čestit Božić, sretnu novu godinu, svako dobro, da ovu godinu koja je bila puna izazova, turbulencija i svega onog negativnog što prije zaboravimo i da nam bude puno bolja sljedeća od ove koju smo imali. Drage građanke i građani, gledateljice i gledatelji, čestit Božić, sretna nova godina iz Bjelovara. Drage moje čazmanke i čazmanci, dragi gledatelji Mreže TV, želim vam sretan i blagoslovljen Božić, a želim da nam i 2021. godina bude bolja i zdravija nego 2020. Sretno! I ono najbitnije što je da budemo svi živi i zdravi u ovo vrijeme, a to je jako teško. Međutim, ne dajmo se, budimo hrabri, budimo odlučni u toj borbi protiv te bolesti i svako dobro za božićne, novogodišnje blagdane svim gledateljima Mreže TV. Ja bih svim mještanima u svojoj općini, a naravno i širom Hrvatske,
zaželio da provedu ove blagdane kod kuće, doma sa svojim obiteljima, da ih provedu u miru, da čuvamo svoje zdravlje i da nam sutra bude bolje. Nadam se da će 2021. biti puno bolja, puno zdravija i da ćemo nastaviti sa svim onim projektima koje smo započeli. Imamo ih puno, nadamo se podršci naših mještana, komunikaciji sa njima i siguran sam da i mi i oni u konačnici u novoj 2021. Imamo dovoljno nade da će biti dobra, da će biti, naravno da će biti ona zahtjevna, da imamo puno projekata, ali sam siguran da će biti i uspješna. Tek lijepo uređeno i okićeno ukrasima središte pisarovine bit će jedino obilježje organiziranog božićnog i novogodišnjeg općinskog slavlja. Zbog primjene mjera zaštite od epidemije otkazane su sve priredbe. Kako je bilo prošle godine, božićni sajam, izložba božićnih jaslica i ostala događanja se ove godine neće održavati zbog evo ove situacije koju sad svi doživljavaju u Hrvatskoj i svijetu. Ove godine ćemo imati sve online ili u stvari neće biti događanja. Ako je suditi po broju dolazaka vlasnika kuća za odmor, kojih u općini Pisarovini ima više od 750, čini se da mnogi i na taj način za ove božićno-novogodišnje blagdane provode svoje osobne mjere zaštite od epidemije. Inače, pisarovinski tradicionalni gosti dolazili su unatoč svemu i tijekom cijele godine. Prema evidenciji dolazaka turista vidi se da je veći broj dolazaka bio dolazak vlasnika kuća za odmor koji ovdje imaju svoje vikendice, naročito iz grada Zagreba. Tako da za sljedeću godinu opet planiramo u svojem programu rada i u turističkom prometu da će biti veći dolazak vikendaša, ali bit će i dolazak, planiramo i dolazak u objekte smještaja za domaćinstvo, jer su sve to objekti koji su nisu u centru, znači oni su u mjestima gdje je manji protok ljudi, ljudi mogu uživati u prirodi, kao što su i ove godine, tako će naravno moći i sljedeće. Kako bi se povećala učinkovitost turističkih zajednica Zagrebačke županije, što će naročito značajno biti kada prestane opasnost od koronavirusa, slijede njihove reorganizacije i takozvana projektna udruživanja, o čemu odluku donosi Ministarstvo turizma Republike Hrvatske. Ako nam odobre taj projekt, potpisat će se sporazum i sljedeće godine krećemo u suradnju i u veću promociju kulturnog turizma. Pisarovina je i dalje sa svojim dobro označenim rutama atraktivno područje za bicikliste, rekreativce i nordijsko hodanje, pa se i na taj način mogu provesti božićno-novogodišnji blagdani ako to dopuste vremenske prilike.